Pa ne očekujem da se predomišljaju. Neka donesu odluku sukladno onome što je istina i sukladno onome što im kaže njihova savjest. Dakle, ja vam ponavljam, ovo je tema koja nadilazi partikularne stranačke interese. Mi ćemo, u slučaju da ne donesemo tu odluku, kao Hrvatski sabor, biti dakle na strani onih malobrojnih zemalja koji narušavaju zajedništvo zapadnog demokratskog svijeta kada je u pitanju potpora Ukrajini. Strategija Moskve je ta da razbija jedinstvo zemalja demokratskog zapadnog svijeta i NATO saveza. Dakle, imaju Mađarsku koja je tu potpuno jasna. Ima još nekih zemalja koje kalkuliraju. I cilj Rusije je razbiti to jedinstvo. Dakle, mi ćemo svojom odlukom ući među one koji razbijaju jedinstvo NATO saveza. I nemojmo se zavaravati. To je registrirano, to se vidi. Postavljam pitanje, je li to naš interes? Je li nama interes da budemo sa tim malobrojnim zemljama koje igraju neke svoje geopolitičke ili ekonomske igre? Mi tu nemamo po meni nikakvog interesa. Mi smo se odlučili biti dio NATO saveza, dio Evropske unije još davnih dana. To nam je donijelo i tekoliko koristi i benefita. Danas nabavljamo oružje od zemalja koje su članice NATO saveza, od Francuza borbene zrakoplove, od Njemaca tenkove, od Amerikanaca protuzračnu obranu i oklopna vozila. Dakle, to su naši partneri. I ne vidim koji je naš interes da bi mi sada razbijali savezništvo s tim zemljama i išli na ruku Rusije. Jer ponavljam, ne kažem da svi koji su protiv te odluke, da igraju za Ruse, svjesno. Ali u konačnici, ako ne potvrdimo tu odluku, najzadovoljniji će biti upravo Rusi i Rusija. Sandra Benčić kaže da KGB ovim instrumentalizira drugog čovjeka NATO-a, što ga dovodi ovdje u funkciju predsjedničke kampanje Dragana Primorca. A dobro, zar vi mislite da taj čovjek nema dovoljno iskustva i da bi se on dao instrumentalizirati? Da smo mi stvarno toliko moćni da se igramo sa najmoćnijom organizacijom na svijetu, instrumentaliziramo čelnike NATO-a da bi ovdje sudjelovali unutar stranačkim igrama u Hrvatskom saboru. To je teza kojom vjerojatno kolegica Benčić pokušava skinuti odgovornost sa sebe i sa kluba zastupnika Možemo. Jer vidio sam, prvo su bili protiv, pa su onda malo skrenuli da bi možda bili i za, jer vide što je istina, ali sada im je to politički vrlo nekonformno. I sada će izmišljati vjerojatno razloge, reći da su ljuti na, ne znam, Plenkovića zato što je grub prema njima u saboru, ili osmišljavati ovakve teze da mi nekoga instrumentaliziramo. Neka dobro razmisle što je korisno za Hrvatsku. To je u ovom trenutku jedino bitno.